Nakon Harmagedona Božje kraljevstvo. Zamislite svijet bez boli, ratova i nepravde. Svijet u kojem vlada mir, pravda i ljubav. Ova brošura vodi nas kroz biblijsko proročanstvo o Harmagedonu, ne kao kraju svega, već kao početku nečeg veličanstvenog. Biblija opisuje Harmagedon kao simbolični sukob između Božje kraljevstva i zla koje danas vlada svijetom. Ne radi se o uništenju planeta, već o uklanjanju korumpiranih sustava, političkih, vjerskih i društvenih, koje je Sotona oblikovao. Nakon tog sukoba dolazi novo doba, Božje kraljevstvo na zemlji. U tom kraljevstvu, kako piše prorok Habakuk, zemlja će biti ispunjena poznavanjem slave Gospodinove kao što vode prekrivaju more. Bit će to vrijeme kada će ratovi prestati, glad nestati, a svi narodi imati priliku upoznati Boga i živjeti u skladu s njegovom voljom. Brošura objašnjava da Bog dopušta patnju, kako bi čovječanstvo kroz iskustvo naučilo razlikovati dobro od zla. Kroz plan otkupljenja, Isusova žrtva omogućuje uskrsenje svih ljudi, bez obzira na vjeru, naciju ili prošlost, i daje im priliku za vječni život. Proročanstva iz Danijela, Mateja i Otkrivenja ukazuju da živimo u vremenu kraja. Znakovi su svuda oko nas: porast znanja, globalna povezanost, obnova Izraela i sve veća nevolja. No sve to vodi prema obećanom kraljevstvu. U Božjem kraljevstvu slijepi će progledati, hromi će hodati, a smrt će biti uništena. Ljudi će živjeti u miru, pod svostinim vinogradima i smokvama, bez straha. Bit će to obnova čovječanstva, povratak savršenstvu. Poruka brošure je jasna: Harmagedon nije kraj, već prijelaz.